Vjerujem da nema osobe koja se ne divi ovakvoj jednoj biljci koja zadivljuje svojom ljepotom i ukrašava svaki vrt. Hortenzija je najčešće listopadna grmolika biljka. Grmovi hortenzije mogu narasti od 1 do 2 pa čak i do 15 metara. Ona ima razgranat korijenov sustav sa jednim glavnim odrvenjelim korijenom. Stabljika joj je u početku zelena, a kasnije i ona odrveni, dok se kod nekoliko vrsta i ljušti. Grane su joj tanke i duguljaste, a kasnije i te starije grane također odrvene. Lišće je veliko i zelene do zelenkasto-žučkaste boje sa vidljivim žilicama. Smješteno je nasuprotno, a lice je često prekriveno dlačicama, jajolikog oblika i nazubljenog ruba. Iako se tako ne čini, u stvari su cvjetovi vrlo mali, ali se nalaze u okruglim ili plosnatim grozdastim cvatovima. Cvjeta je od početka 6. mjeseca pa sve do 10. a cvjetovi mogu biti svjetlo-ružičaste, zelenkaste, bijele, ljubičaste ili plave boje. Plod su crne naborane sjemenke koje ostaju u grozdu nakon cvata, pa se relativno lako i samostalno razmnožava. Kroz cijelo ljeto ona je predivno cvjetavala i davala je velike roze, dok je ona druga davala velike plave cvjetove. No krajem augusta i padom noćnih temperatura i izgled ove biljke se mijenja, ali samo kada su cvjetovi u pitanju. Naime, oni gube onu svoju jarku boju i postaju nekako zelenkasto bijeli. Na našem kanalu već imate video o uzgoju hortenzija i rezidbi, a također imate poseban video o tome na koji način možete mijenjati boju cvjetova iz roze u plavu i obrnuto. A danas ćemo vam pokazati kako vrlo jednostavno odraditi razmnožavanje hortenzija i to na nekoliko načina. Prije svega, prvo što je potrebno jeste da pripremite zemlju u koju ćete staviti reznice. Mi smo koristili običnu zemlju za cvijeće, te smo u nju dodali perlit. Vjerovatno ste bar jednom kupili neko cvijeće ili biljku u saksiji i sigurno ste primijetili sićušne bijele granule po zemlji koje liče na komadiće stiropora. To je riječ o perlitu. To je prirodni materijal koji se u sirovom obliku nalazi u prirodi kao vulkanska stijena. Ona se u procesu prerade izlaže visokim temperaturama gdje dolazi do širenja perlita koji povećava svoju zapreminu čak i do 40 puta. Perlit se ne razgrađuje pa je idealan za upotrebu u mješavinama za posipanje biljaka koje se rijetko presađuju. Ima neutralan nivo pH vrijednosti što ga čini pogodnim za bilo koju baštu, te ne sadrži otrovne hemikalije ni aditive. A zahvaljujući sposobnosti da upija i zadržava vlagu, ove granule agroperlita upijaju višak vlage iz zemljišta. Kada se vlaga u zemljištu smanji, granule perlita ispuštaju upijenu vodu i na taj način održavaju povoljan vodozračni režim oko korijena biljke. On isto to radi i sa rastvorima mineralnih đubriva, čime se postiže njihovo produženo dejstvo. Perlit omogućava odlično provjetravanje zemlje. Biljke zapravo apsorbiraju 98% kisika kroz korijen, pa je dobra aeracija ključna za zdrav razvoj korijena. Pravilno strujanje zraka također podržava zemljišne gliste, korisne nematode i druge dobre stvari u zemlji, što zauzvrat omogućava život biljaka. Kod proizvodnje rasada u supstratu sa perlitom ili samom perlitu mnogo je lakše vađenje biljaka bez oštećenja korijena. Biljke su sada još uvijek jako zdrave, lijepi su im cvjetovi, no malo su izblijedili i promijenili boju. Pripremaju se za stvaranje sjemena. Među svim ovim lijepim zelenim granama mi ćemo potražiti onu jednu koja je još uvijek zelena i mlada, to jest jednogodišnju granu hortenzije.
U slučaju razmnožavanja reznicama ne koriste nam one već odrvenjele grane, nego to moraju biti one zelene jednogodišnje grane. Kada smo pronašli jednu takvu granu, vrijeme je da ju otrežemo. Najmanje koliko ta reznica treba imati ovih pupoljaka jeste 3. Tako da ćemo izbrojati odozgo od vrha 3 mala pupoljka, te ispod posljednjeg donjeg odrezati na visinu od 1 cm ispod zadnjeg pupoljka. Bitno je da napravite kosi rez i da se on nalazi barem 1 cm ispod donjeg pupoljka. Reznica ne bi trebala biti kraća od 15 cm, a ne bi trebala biti ni previše duga. Tako da ćemo mi sada sa ove reznice ukloniti sve listove i onda ćemo da ju posadimo. Za uklanjanje listova ne morate koristiti škare, oni se vrlo lako uklanjaju tako što ih samo gurnete sa prstima u stranu. Za ovu reznicu koristiti ćemo samo ta 3 pupoljka i kraj njih ćemo maknuti sve listove. Nakon toga odrezat ćemo i vrh ove reznice. I tu je potrebno napraviti jedan kosi rez koji ćemo napraviti barem 1 cm iznad posljednjeg pupoljka. Sada imamo spremnu reznicu koju ćemo staviti u već pripremljenu zemlju. Ostali dio posla je vrlo jednostavan. Naravno, trebate obratiti pažnju na smjer ovih pupoljaka da ne bi reznicu stavili u suprotnom smjeru. I kada ste ju stavili u zemlju, bitno je obilno je zaliti kako bi ona imala dovoljno vlažnosti da potakne razvoj korijena. Perlit će naravno upiti dio ove vlage i neće biti potrebno neko vrijeme da ju zalijevate, ali svakako nemojte dopustiti da zemlja u potpunosti zasuši. Kod pripreme ovakve reznice naravno možete koristiti i neki hormon za ožiljavanje, ali mislim da se hortenzije vrlo lako primaju u zemlji, tako da to nije potrebno. Sada je potrebno ovu reznicu ostaviti negdje u hladu. Nemojte ju ostaviti na direktnom suncu jer to nisu pravi uslovi za razvijanje jedne reznice. Ukoliko primijetite da će doći do velike promjene u noćnim i dnevnim temperaturama, svakako ovu reznicu sklonite negdje na zatvoreno i možete također da ju pokrijete sa nekom plastičnom bocom ili vrećicom. A ono za što možemo iskoristiti onaj vrh koji smo odrezali od ove reznice jeste za jednu malu reznicu koju ćemo staviti da razvije svoj korijen u vodi. S obzirom da listovi na ovakvoj reznici vrše fotosintezu i hrane biljku, kako biljka ne bi potrošila previše snage na razvoj listova, njih ćemo otkinuti. A također ono što ćemo učiniti jeste sa škarama potkratiti i ove gornje listove, te ćemo ostaviti samo ova 2 kratka lista. Ovako će biljka svu svoju energiju usmjeriti u razvoj korijena. Ja sam razrezala jednu staru plastičnu bocu i u nju stavila vodu i u tome ćemo držati reznicu. Bitno je da ovu vodu redovno mijenjate kako bi voda često bila svježa. I ovako pripremljenu reznicu držite negdje u hladu jer nije dobro da stoji na direktnom suncu. A sada ćemo da pripremimo još jednu reznicu koju smo odrezali na isti način kao i onu prvu, samo što ovaj put nećemo ukloniti vrh. Ukloniti ćemo sve ove bočne listove do samog vrha. Ovakvu pripremljenu reznicu ćemo također staviti u supstrat i čekati da se ona razvije. Nju će možda trebati malo duže, ali ćemo odmah imati biljku koja će nastaviti da se razvija u visinu. Dok ćemo kod one prve reznice imati bočne izboljke koje će odmah krenuti da se stvaraju u grm. Naravno, opet napominjem da je vrlo bitno održavati vlažnost zemljišta kako bi se biljke što bolje ukorijenile.
A ukoliko imate hortenzije koje su vam posađene na stalno mjesto negdje u vrtu, imate još jedan postupak koji možete napraviti kako bi napravili novu sadnicu. Ove naše hortenzije su tokom cijelog dana izložene suncu, tako da ćemo mi ovu reznicu da napravimo sa one strane na koje dolazi samo jutarnje sunce, a ostatak biljke joj pravi sjenu tokom drugog dijela dana. Kada ste odabrali granu koja je najbliže zemlji i izgleda kao da bi se mogla najbolje saviti kako bi ju stavili u zemlju, tu iskopajte jednu malu rupu i napravite da zemlja bude rahla kako bi ju mogli zakopati. Ovaj način razmnožavanja zove se polijeganje i mi ćemo tako da napravimo udubljenje u zemlji, da polegnemo ovu jednu granu hortenzije te da ju zatrpamo sa zemljom. I u ovom slučaju treba da bude zelena grana koja je jednogodišnja, to jest od ove sezone, koju ćemo lagano prekriti sa zemljom i ona bi tu trebala da razvije korijenje, te na proljeće ćemo jednostavno da je odvojimo od glavne biljke i presadimo. I u ovom slučaju potrebno je ukloniti sve listove koji se nalaze u onom dijelu koji će biti pod zemljom, te onda obilno zaliti biljku kako bi ona imala dovoljno vlage da ju potaknemo da razvije novo korijenje. A ukoliko se bojite da bi biljka mogla da se vrati u prvotni položaj, jednostavno ju prekrite sa nekim kamenom kako bi osigurali da ona ostane u ovom položaju. I u ovom slučaju je vrlo bitno da održavate vlažnost zemljišta oko ove biljke kako bi ju potaknuli na što brži razvoj bočnog korijenja. Nadam se da će vam ovi savjeti biti od pomoći kako bi i vi razmnožili vašu biljku hortenzije. A još ovakvih i sličnih savjeta naravno imate već na našem kanalu, pa postanite dio naše male zajednice, zapratite naš kanal i družite se s nama. U komentarima postavite bilo kakva pitanja koja vas muče i naravno mi, a i ostali naši pratitelji ćemo se potruditi da vam pomognemo i da vaš odgovor dobijete u što kraćem roku.